U zimskim mjesecima tek malobrojni voze kroz Biokovo od Zagvozda prema Makarskoj. Prolazim češće, a skupo je. Bilo je bolje da je 5 kuna nego 10 na enca, hvala ti Bože. A ovo 40, kaj je puna cijena? A to je puno previše. Ako bi išlo naniže, ne bi bilo loše. U sezoni je sasvim drugačije, pa su unatoč zimskoj suši ukupni rezultati izvrsni. Kroz tunel Svet Ilija u 30 mjeseci od otvorenja prošlo je više od 2.700.000 vozila, dnevno u prosjeku oko 3.000. HAC je bez PDV-a uprihodio 45 milijuna kuna i uistinu je teško očekivati da će se država odreći tako sigurnih i izdašnih prihoda. A vi znate i sami da je tunel Svet Ilija od samih početaka zamišljen kao projekt koji se neće naplaćivati, znači kao projekt koji je trebao biti pokretač gospodarskog razvoja kompletnog Zabiokovlja. I mislim da je sad pravi trenutak da se napravi jedna ozbiljna financijska analiza i da se usporede troškovi održavanja izvanrednih redovnih tunela u odnosu na investiciju i naravno da se u skladu s time korigira ova cijena tunelarine koja je očito preskupa. I županija želi novi model naplate za siromašno lokalno stanovništvo i malobrojne preživjele gospodarstvenike. Ima prostor za umanjenje, evo i na tome ćemo i dalje inzistirati kod novog ministra, kod novog direktora Hrvatskih cesta i Hrvatskih autocesta, jer Imotska krajina, Vrgoračka krajina je jedan od najugroženijih dijelova Republike Hrvatske u gospodarskom, socijalnom i demografskom smislu. Teško je očekivati da će se HAC odreći tolikog novca, no riječ je o obećanjima političara koji bi sada trebali biti u izvršnoj vlasti.